أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة والتسليم ثم أما بعد Zaista sva hvala i zahvala pripadaju uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Njemu uzvišenom hvala na svim blagodatima s kojima nas počasti. Neka mu neizmjerna hvala na blagodati Kur'ana i Kerima koji je uputa bogobojaznim i onima koji razuma imaju. Neka je potpuni Allahov dželle ve ala mir i spas na njegovog miljenika i posljednjeg poslanika, učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu, drugova sahabi i na sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahumma amin. Draga braći i sestre, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Neizmjerna hvala gospodaru svih svjetova koji nas je večeras okupio u velikom broju u njegovoj kući. Prije svega kako bi njega uzvišenog veličali, slavili, spominjali onako kako to on i uzvišeni zaslužuje. A kako bismo potvrdili da smo sljedbenici Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, da se međusobno volimo, potpomažemo u hajru i dobru. Neka mu neizmjerna hvala koji me počasti da večeras budem ovdje u Restelici. I prije rekoh tu ispred džamije, ne osjećam se kao musafir, već kao domaćin. Ja sam dio Restelice, a Restelica je dio mene. Tako da ovdje sam, ako mogu reći, svoj među svojima. I uvijek kad dođem u Restelici, bude mi lijep. A posebno kada se nađem u društvu Ajdar Efendije i Munafis Efendije, gdje želim posebno da im se zahvalim na gostoprimstvu, na počasti koju su mi ukazali da večeras govorim o Allahu i poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, kao i predsjedniku Međlisa Gora, mom dobrom prijatelju i ahbabu Miralem Misiniju i općenito islamskoj zajednici Kosova, koja je uvijek otvarala vrata meni i mojim projektima. I svima vama svakako koji ste se večeras ovdje odazvali, onima koji su bili inicijatori da provedemo ovo vrijeme u ibadetu. Što bi rekli naši stari, a to je i moja dova, molim gospodara nebesa i zemlje da vam se uvijek dolazi na radost i veselje. Allahume amin. Zaista su sretnici one koje je uzvišeni gospodar nebesa i zemlje odabrao da mu robuju. I nema veće počasti za čovjeka nego da bude njegov rob. I zaista najveći sretnik, ili bolje rečeno jedini sretnik na dunjaluku je onaj koji čini dobro i onaj koji vjeruje i obožava Allaha onako kako to on uzvišeni traži od njega. I mi ove koje počasti koje smo dobili od gospodara i inša Allah se ubiležili defter najboljih stvorenja, a najbolja stvorenja i elita u jednom mjestu ili elita dunjaluka jesu oni koji obožavaju Allaha i oni koji čine dobra djela. Kako je uzvišenje Azza wa Jalla kaže: Inna alladhina amanu wa amilu salihat ulaike hum khayrul bariyah. Zaista oni koji vjeruju i koji dobra djela čine, oni su najbolja stvorenja. Ne postoji ništa bolje na zemlji od onih ljudi koji obožavaju Allaha i koji čine dobra djela. Oni su elita jednog mjesta. Ili oni su elita u jednom mjestu. Ovo što nam žele nametnuti da su neki drugi elita i da podižemo svoje porodice, da čeznu, da budu u društvu takvih elita, a nikada u životu gospodaru nisu pali na seđdu, ne mogu se oni zvati elitom. Elita je nešto što je odabrano, nešto što je dobro, nešto što je specijalno veliko u jednom mjestu. Elita su samo oni koji obožavaju Allah i kome se Allah smilovao da čine dobra djela. A posebno elita su oni koji proučavaju Allahovu tebareke otala knjigu, kako kaže Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: Khayrukum men ta'allama al-Qur'an wa'allama. Najbolji među vama ili elita među ljudima jesu oni koji se podučavaju Kur'anom i koji podučavaju druge. I to je elita. I ako želimo da budemo elita sami po sebi i želimo da budemo u elitnom društvu, izgrađujemo sebe i svoje porodice, svoje društvo, svoju zajednicu na temeljima Kur'ana i sunneta ako želimo prestiž ovog i budućeg svijeta. Šta nam vredi, zapravo šta nam vrijedi da imamo nekakve referencije između naših, odnosno ispred našeg imena i prezimena, da imamo akademska zvanja koja su stečena samo radi dunjaluka i ostvarivanja od dunjalučkih dobara, kada nema koristi niko, niti Allahova tebareke ve taala vjera, niti oni koji obožavaju istinski Allaha, pa i oni koji ga ne obožavaju. Zato u tom pravcu trebamo i ove stvari iskoristiti koje su nam date od gospodara svih svjetova. Vidite koliko nas je večeras ovdje. Mi smo bajraktari Allahove tebareke ve taala vjera. Ovo je veliki broj, ogromni broj ljudi na jednom mjestu kojima se Allah tebareke ve taala smiluje, gdje je svaki u ulozi da učini dobro i veliki hajr. Prije svega za sebe i svoju porodicu, da pomogne sebe i svoju porodicu od dalaleta, zablude, da ide putem dženneta, a daleko od puteva džehennemski, i ujedno da bude od onih koji će pomoći svoju zajednicu u svakom pogledu. Ja sam jedne prilike kazao da zapravo prenio riječi selefa, tih čestitih, dobrih naših djedova iz prvih generacija, odnosno te tri prve generacije, gdje su spomenuli ko su dostojanstvenici na zemlji. Pa su rekli, oni koji žive za druge, brinući se o drugim ljudima, kako drugi ljudi žive, da sve ono u životu što smo stekli, da podijelimo sa drugima, da budemo drugima od koristi. Takvi ljudi, kaže selef, žive teškim životom, ali žive kao dostojanstvenici i umiru kao dostojanstvenici. Zašto žive teškim životom? Iz tog razloga što nije lako biti dio svih procesa. Nije lako uvijek se brinuti o svojoj braći, o ljudima, treba li im šta, da im se izađe u susret i tako dalje. Za razliku od onih koji su bijednici na zemlji, kako ih selef opisuje, oni koji žive za sebe, za svoje prohtjeve, samo za svoju porodicu, oni žive teškim životom. Žive kao bijednici i umiru kao bijednici. Mi ne želimo takvu vrstu života. Mi ne želimo da nam smrt bude smrt bijednika. Želimo da živimo dostojanstveno, jer nas je Allah odabrao. I sve svoje kapacitete moramo upotrijebiti u tom pravcu. Istina je da se nalazimo pred velikim izazovima i istina je da se nalazimo među teškim procesima koji odvode ljude u zabludu, odvraćaju ljude od Allahove tebareke ve taala vjere. I večeras želim svoje predavanje ili ovo međusobno savjetovanje iskoristiti u tri pravca. Kako i na koji način da sačuvamo sebe, svoje porodice i kako da sačuvamo zajednicu u kojoj živimo. I da bude respektabilna zajednica bez ponižavanja. Kako sebe da podignemo, da imamo čvrstu kičmu, koja se ne povija ni pred bilo kojim sistemom, već jednostavno da živi dostojanstveno, bez ikakvog poniženja. A oni koji su se čvrsto dohvatili Allahove tebareke ve taala vjere, Allahovog tebareke ve taala užeta, oni ne mogu da budu poniženi na zemlji. Oni ne mogu da budu od onih koji su nesretni. Oni su sretnici, jer nam je gospodar dao do znanja da oni koji se čvrsto drže toga, oni su sretnici. Kako uzvišeni kaže, oni koji se drže ili slijede moju uputu, nikada neće biti od onih koji su u zabludi ili na zabludi i neće biti od nesretnih. Neće biti od nesretnih, a to je zaista velika blagodat. I nema veće blagodati od te. Ovo je definicija i teorija sreće. Samo ovaj dio kuranskog ajeta. Ne da podučavamo drugačije svoju djecu i podižemo generacije da je sreća sasvim nešto drugo. Daleko od toga. Sve što izlazi iz ovog okvira, kojeg je spomenuo gospodar nebesa i zemlje, je nesreća. Pa makar imali dvorce, imali vozne parkove koji su po milijarde dolara, život je tmina. Život je tmina. Nema smisao. A živjeli i u šatorima, jeli so i hljeb. Ako smo na uputi, ako smo od koristi Allahovoj tebareke ve taala vjeri, onda smo sretnici. Šta je najbitnije za opstanak samih nas, naših porodica i zajednice? jeste džematsko djelovanje. Džematsko djelovanje. Da budemo svi, bez obzira da li ovdje imamo 2 lokacije, 3 lokacije, 4 lokacije ili 10 lokacija ili 10 džamija koje djeluju u ovom mjestu. Ali ne smije biti 10 džemata, već 1 džemat. Na 10 lokacija koje su raspoređene ili džemat koji je raspoređen, koji vrši davu i koji poziva i čini hizmet i uslugu svojoj braći, odnosno svojoj zajednici. Musibet je kada imamo džemate, kada su međusobno posvađani, kada se međusobno ne cijene i ne poštuju, kada međusobno udaraju jedni na druge, kada nemamo zajedničkog djelovanja, tu nema uspjeha. Tu nema uspjeha. Tu se nešto debelo dešava sa nama. Nešto nije u redu sa našim vjerovanjem. Mi smo pobrkali staze i mora čovjek ne može da bude u jednom safu, da mrzi svoga brata. Ne može da bude u jednom safu da rade jedni protiv drugih, da lome jedni drugima vratove i kičmu. Gdje ste vidjeli da otac radi protiv svoje djece? Gdje ste vidjeli kod čestite braće koja se istinski boja Allaha da udaraju jedan na drugog? Pa čak kada imamo u svojim porodicama određenu bruku, određeni problem, mi se borimo da taj problem sakrijemo unutar svoje porodice. Da taj problem ili ta bruka ne izađe izvan okvira naše kuće i da ga pokušamo riješiti na najbolji mogući način. Zašto? Iz tog razloga što želimo da ta bruka se ne čuje među ljudima i da naša porodica postane ljepša i bolja, a da ne bude predmetom ismijavanja među ljudima. Ako imamo takvo mišljenje i percepciju o svojoj porodici, onda ova porodica koju gajimo ovdje, podižemo ovdje u džamiji, ona je mnogo preča od onih koji su unutar naših kuća. Pazite, džamija je preča nego naše kuće. Ovo je Allahova kuća. Ako nemamo više osjećaja za nju nego za svoju kuću, onda nešto nije u redu sa nama. Ovo je mjesto našeg dženneta. Bez ovog mjesta ovdje nema dženneta. Ovdje se izgrađuju generacije. Pa mu ga dođe po definiciji džamija je majka koja rađa njedri, Allahove te barake otala borce. Imami su očevi ovih džemata, odnosno džemata ili ljudi koji su tu, gdje nadgleda da svoja dječica ili njegova rodbina ne zaluta, ne napravi nekakve korake. Ako tu dođe do određenog poremećaja, onda nema beričeta. Šta kaže Gospodar nebesa i zemlje? Inna Allahe yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa ka'annahum bunyanun marsus. Allah voli one koji se bore na njegovom putu saffa, u jednom čvrstom i jakom safu, koji je poput bedema, koji ne može da se poruši, koji ne može da se pomjeri, koji ne povija kičmu i ne pusta da neprijatelj prodre i ono što je iza njega bude pobijeno i poniženo. Svako drugo djelovanje van ovog kojeg je spomenuo gospodaru je mrsko. Gospodar voli safu. Gospodar voli bojni sav. Gospodar voli džematski rad. Gospodar voli sav gdje se u njemu Allahovi te barake otala borci, njegovi robovi međusobno vole. Međusobno vole. Kako Gospodar nebesa i zemlje opisuje poslanika sallallahu alaihi wa sallam i ashabe? Muhammed Rasulullah. Muhammed je Allahov poslanik. I oni koji su u blizini njegovo ili oni koji su njegovi sledbenici na čelu sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme, oni su međusobno jedni prema drugima šta? Milostivi. Milostivi. A oni su žestoki tamo gdje treba da bude žestina. Prema kufru, prema nevjerstvu, prema svakoj vrsti devijacije. Međutim, kod nas je sve obrnuto. Mi smo žestoki jedni prema drugima, umjesto da budemo milostivi jedni prema drugima, da se međusobno volimo, da se međusobno cijenimo, da međusobno jedni drugima ljubav pružamo, da jedni drugima budemo na ispomoć i pomoć, da se međusobno pomažemo u dobru, u dobročinstvu, u bogobojaznosti, a ne da se pomažemo jedni da pomažemo jedni druge u neprijateljstvu i grijemu. Pazite, zašto ovo govori? Mržnja među nama, zavidnost koja se dešava, nažalost, među nama, ona donosi veliko poniženje. Onde gdje ima mržnje, tu nema beričeta. Tu ne može da se uspije. Sa takvom ekipom se ne ulazi u velike projekte. Sa takvom ekipom ne možemo ući u bojni saf. S takvom ekipom ne možemo graditi zajednicu koja će biti poštivana od drugih i drugačijih. Zašto? I zašto nećemo na koncu uspjeti, nego će doći poniženje? Zato što poslanik sallallahu alejhi ve selleme upozorava na dvije bolesti, jako opake i zle, a to su mržnja i zavidnost. I šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme? Da mržnja i zavidnost uništava čovjekovu vjeru. Mržnja i zavidnost, kako je došlo u drugim hadisima, uništava ljudska dobra djela. Uništava mu djela. Kako onda ako se međusobno mrzimo? Mržnja nam ubija vjeru. Ubija nam dobra djela. Kako možemo voditi nacionalne i druge projekte? I kako da budemo uspješni u tome? Pa ne možemo uspjeti. Zato što su elementi džahilijeta, elementi propasti prisutni kod nas. I na koncu, Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme kaže: nećete ući u džennet sve dotle dok ne budete vjerovali. A nećete međusobno, odnosno nećete vjerovati sve dotle dok se ne budete međusobno voljeli. Šta ovo govori? Nema dženneta bez vjerovanja. A nema vjerovanja bez međusobne ljubavi. Istinsko vjerovanje ne može se desiti bez istinske ljubavi prema braću. Da se razumijemo, ovdje govorimo o našoj međusobnoj ljubavi, a ne mržnji prema onome što je Allah naredio da mrzimo. Da se razumijemo. Ne možemo biti i govoriti za sebe da smo na principima, odnosno na osnovama Kur'ana i Sunneta, da mrzimo jedni druge. To ne smijemo. Tu bolest moramo da liječimo. Nemoj da nas šeitan u ovako lijepom mjestu ili na drugim mjestima da nas zavodi i da nas tjera na mržnju. Jesmo li ili nismo? Učinio je imam, nije učinio imam. Jeste uradio ovaj... Dajte da se ostavimo toga, to su mahalske. To su oni, ne mogu reći, to su ženske priče. Čak od čestitih, dobrih žena nema oni ženturačkih priča. Tu su ozbiljne priče, kao što su bile priče kod žena poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ashaba ridvanullahi ta'ala mejma'in. Ne smije se to dešavati, braćo moja, ako želimo uspjeh. Dajte da ujedinimo svoje snage. Dajte da se međusobno volimo, da liječimo sebe. Ako nam je jedan jedini cilj, Allahov zadovoljstvo i džennet. Ako nam je to cilj, da putujemo ka Allahu, da mu se približavamo, da nastanimo džennet i da dobijemo njegovo zadovoljstvo. Wallahi, koliko god da nas putevi vode ka nekakvim drugim relacijama, postoji samo jedan susret, odnosno jedno mjesto susreta, a to je siratul mustaqim, pravi put koji nas vodi ka Allahovom zadovoljstvu i krajnjem cilju džennetu. Onome koje je stalo do dženneta. Ako nam je stalo do ovih nekakvih obudunjalučkih dobara, onda će mržnje biti do sudnjega dana. Ali neće samo biti na štetu samih nas, nego na štetu naših porodica, jer tako odgajamo porodice da budu zadojene na mržnji. Da mrze Allaha, da mrze poslanika, da mrze sunet Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, da mrze ljude općenito. Mrzovoljan, do podne mrzi sviju, a podne mrzi samoga sebe. Ili obrnuto. Ne smijemo to dozvoliti. Ne smijemo to dozvoliti, a šeitan najviše tu radi. Međusobno neprijateljstvo, međusobna zavidnost, da zavidimo, daj da zavidimo učenim ljudima. Dajte da zavidimo onima koji su danas naučili ili pročitali na stotine stranica ili na desetine stranica Allahove tebareke ve taala knjige. Oni koji su na halkama pa uče i traže Allahovo zadovoljstvo, daj da zavidimo njima što nismo dio njihovog tima ili ne možemo da ih stignemo u toj priči. Ta zavidnost će nam koristiti i natjerati da budemo bolji. Sve drugo izvan ovih okvira, što se zove mržnja, ona će nas uništiti, nas i naše porodice. Nas i naše porodice. Zato kao prvi uslov da bismo opstali na ovom parčetu zemlje na kojem se nalazimo i da bismo podizali zajednicu koja je kvalitetna, s kojom je Allah zadovoljan, moramo djelovati džematski. moramo otjerati svaku vrstu prljavštine od nas i izgrađivati međusobnu ljudsku ljubav. Podizati i pomagati jedni druge u tom pravcu i pomagati i podizati svoje porodice u tom pravcu. Drugu stvar koju želim spomenuti, pored ovog džematskog djelovanja, zajedničkog djelovanja, jeste moramo biti potpuno predani gospodaru svih svjetova. Moramo se predati gospodaru svih svjetova u cijelosti. Šta to znači? I je li bio takav poslanik i ashab? Ili su bili drugačiji? Zašto je bitna potpuna predanost gospodaru svih svjetova? Potpuna predanost gospodaru svih svjetova znači prihvatanje svih principa s kojim je došao gospodar i Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Samo takav princip življenja je prihvatljiv. Svakakav drugi princip življenja ili pokušaja da se živi, on je odbijen. Ništavan je batil. Ne možemo mi obožavati Allaha kako mi hoćemo. Danas da ga obožavam do podne u halalu, a od podne u haramu. I da budem dio procesa, dio džemata i dio zajednice koja treba napraviti ozbiljnu priču. Ako neko misli da grijehe koje mi činimo kao pojedinci, da ne utiču na zajednicu i na našu porodicu, i tekako svaki grije, iako nam ga ne znaju ljudi, a teško onima kojim ga znaju ljudi, ga čine ga javno, i tekako naši grijesi utiču na zajednicu, utiču na naš džemat, utiču na mjesto, grad, državu u kojoj živimo. Grijeh je jako opasna stvar, a grijeh se javlja onda gdje je parcijalno obožavanje gospodara svih svjetova, gdje nema potpune predanosti gospodaru svih svjetova. Onda gdje je potpuna predanost, tu su šeitanska vrata zatvorena. Ne mogu reći da ćemo biti bezgrešni, nemoguće je biti, ali griješenje je simbolično. Simbolično, jer se vodi računa o svakom detalju. I tekako o svakom detalju. Šta kaže selef? Šta kažu ashabi? Šta kažu tabeini? O grijesima koje bi činili. Ili učinili. Kaže, prvo bi to osjetili na sebi, među svojim porodicama i svojim jahalicama. Pazite, grijeh se odmah odrazi na naše porodice. Beričet se uzdiže. Nemamo Allahovu zaštitu. Nemamo blizinu gospodara svih svjetova. Jahalice nas izdaju onog momenta kada su bile potrebne. Porodica je u Rasulu. A kad je porodica i mi kada smo u Rasulu, a porodica je osnovna ćelija društva, onda to znači da nam je zajednica u jako teškom i lošem stanju. Nismo spremni kao porodica nositi teret, biti dio procesa, biti dio velikih projekata i pomagati te projekte onako kako ti projekti zaslužuju. Musa alejhi selam, priča koju nam donosi poslanik sallallahu alejhi ve selleme, koju je prenio svojim sledbenicima do sudnjeg dana, da im ukaže koliko je težak grijeh, koliko se beričeta uskrati zajednicama i mjestu gdje se grijeh čini, čak projektima ili vođama, bajraktarima određenih projekata. Jako dobro poznata priča kada je Musa alejhi selam sa svojim sledbenicima izašao, kada su se pojavile velike suše, kada je Allah dao veliku sušu, kada ljudi su ostali bez, da kažemo, i hrane i pića, uskraćene beričeta. Pa su izašli da mole gospodara nebesa i zemlje. Da ga mole da spuste kišu. Musa razgovara sa svojim gospodarom. Gdje mu se gospodar obraća i kaže: među vama, u tvom korpusu Musa, ima čovjek koji se krije pod plaštom moje vjere. Pod bajrakom Allahove vjere. I to je jako velika opasnost. Kada se predstavljamo da smo meleki ljudima, a kada se osamimo, neprijatelji smo gospodara. S takvim ljudima je velika propast. Oni donose veliku štetu. Vidite, jedan čovjek u korpusu Musa je sebet da Allah ne spusti kišu, da se dadnu velike suše. I to sa sebetom, sa uzrokom, da bi ljudi izvadili pouku i poruku i da svaki čovjek sebe vidi kao veliku i dobru kariku u zajednici. Ako popusti, zajednica osjeća. Teško je to prikopčati. Onda gdje se otkači, gdje je karika slaba, gdje pukne, odmah korpus se razvija na dva dijela ili na dvije strane. Dok dođe ponovo do poveze, teško to ide, mi smo tome svjedoci. I šta kaže Musa a.s.? On obavještava ljude u svom korpusu, svoje sledbenike, kaže među nama ima jedan koji je takav, kako ga je gospodar opisao. I onda čovjek vidi da je to on. Da je on problem u zajednici gdje zajednica trpi zbog njega. Osjetio je stid, osjetio je sram i pojavio je se strah da ne bude obrukan od gospodara svih svjetova. A vidite, milosti gospodara. Gospodar nije rekao imenom i prezimenom. To je griješnik koji je sebet ili izvor, uzrok problema koje imate. Bite milostivo. Ovo je velika poruka za nas. Do večera smo činili grijehe. Dajte da stavimo tačku. Nije nas razotkrio. Dajte da stavimo tačku na tu vrstu grijeha. Dajte da razumijemo iz ovog primjera, iz ove poruke gospodara nebesa i zemlje, da gospodaru nije stalo da nas razotkrije. Gospodaru je stalo da nas prekrije. Da mu se vratimo potpuno predani, a da ne budemo poniženi. Pred ljudima i da ne budemo poniženi pred njim uzvišeni. Već ona druga poniznost koja se traži od nas u ibadetu, u sunnetu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. I on gospodara tada moli. Vidite kako se dešava jako brzo kajanje. Istinsko kajanje. I to mora svaki od nas učiniti. Gospodaru, kajem ti se, vraćam ti se, spustaj kišu, nemoj da me obrukaš. Ja Allah, te barak je od tana, spusta kišu. Na poziv jednog griješnika, vidite ovo, Musa ga doziva, drugi čestiti Allahovi robovi ga dozivaju, Allah se odaziva. I onda u momentu kad je on onaj koji je bio kočnica u cijeloj toj priči, kada se on vraća gospodaru nebesa i zemlje, šta se dešava? Cijeli proces na nebesima, odnosno iznad svega onoga što je stvoreno. Gospodar prihvata i odaziva mu se. I šta kaže Musa gospodaru? Pa daj ga, otkri ga, da ga vidimo koje je to stvorenje kojem se ti odazvalo. Šta gospodar poručuje čovječanstvu? Ne samo Musa, nego čovječanstvu. Nisam ga razotkrio, otkrio, obrukao dok je bio u grijehu. Pa kako sad kada se je vratio, kada je učinio teubu, kada je učinio pokajanje, kada je učinio korak, kada je uputio dovu, da ga sad obrukamo, da ga sad ponizimo, apsolutno ne. Mi imamo još uvijek šansu za sve ono što je negativno u samim nama, u našim porodicama. Dajte da se borimo lavovski. Zašto? Zato što će doći dan odvajanja između, i bit ćemo na potezu između istine i neistine. Odnosno da povučemo potez koji će razvojiti istinu od neistine. Ako ne budemo u potpunosti predani gospodaru svih svjetova, nećemo uspjeti u toj cijeloj priči. Ne postoji momenata u vjerničkim životima i općenito u životima koji ne iziskuju da u jednom momentu moramo dokazati jesmo li iskreni ili neiskreni. A to je moment iskušenja. Moment velikih poteškoća na zemlji. Gdje tada testiramo sebe. Jesmo li sa Allahom ili smo protiv gospodara? Jesmo li sledbenici poslanika sallallahu alaihi wa sallam ili smo neprijatelji sunetu poslanika alaihi salatu wa sallam? Primjera iz života Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam je puno. Kako su u jednom momentu pokazali da su se u potpunosti predali gospodaru svih svjetova i kada su neprijatelji mislili da ih mogu poniziti zbog istine koje su se prihvatili, gospodar im je uzdigao spomen i ostavio ga uzdignut do sudnjega dana, a dao je da neprijatelji u tom njihovom vremenu budu poniženi. Takvih imena iz vremena poslanika sallallahu alejhi ve sellem, slavnih imena, ne bismo mogli nabrojati do jutra. Ali često kada govorim na ovu ili temi sličnoj ovoj, spominjem ženu iz vremena poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada sam njezino ime čuo i kada sam čuo ono što je ona učinila za Allahovu te bareke ve taala vjeru i kako je dokazala da je istinski predana gospodaru svih svjetova, vallahi sam je zavolio kao da je moja majka. Žena po imenu Zinira radijallahu anha, Запамтите добро ово име. Зинира. Ја кажем, брачи, дајте да оживимо ово име. Да нашим кчерима дајемо ово име. И да кажемо својим кчерима, својим кчеркама, кој е била Зинира ради Аллаху анха. Она која е у најтежим моментима, kada je bilo teško prihvatiti Allahu te bareke ve taala vjeru, jer su bili zarobljenici, zarobljeni, bili su robovi. I svaki oni koji je prihvatio islam ili ona koja je prihvatila islam, bila je ili bio je jako i žestoko kažnjavan od strane nevjernika, ali su pokazali svoju čvrstinu, svoju jačinu i Allaha su vidjeli u najtežim momentima kao pomagača. E tada kada su vidjeli blizinu gospodara svih svjetova, takvi više nikada ne okreću leđa Allah. Takvi nikada ne bježe od poslanika alejhi salatu wassalam. Takvi ne mogu da mrze svoju braću. I dajte šansu gospodaru da nam se predstavi u tom pravcu. Dajte gospodaru da nam dadne određeni moment u našem životu gdje će nam pokazati njegovu blizinu i da smo srećni zbog toga. Kada onog momenta dođemo do nekakvog zida ili velike zidine i mislimo da je kraj, da nema izlaza, a Allah ne da nam otvori mali otvor da bi mogli prodisati, već nam otvara ogromnu i veliku kapiju kroz koju dostojanstveno prolazimo bez ikakvog problema. Šta se je zapravo desilo sa ovom Zinirom radijallahu anha? Zinira, kada je prihvatila Allaha za gospodara i Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam za svog vodiča, za svog poslanika, kada su njene glavešine ili njeni vlasnici čuli da je ona prešla u Allahovu te bareke ve taala vjeru, počeli su snažno da je muče. I kažu, daj, ostavi vjeru. Poziv na ostavljanje istine. Da pobjegne od Allaha i poslanika. Gdje su je ucenjivali gubljenjem života. Gdje su je ucenjivali hranom i pićem. Do te mjere, toliko su je bili. Pa kažu ove glavešine, ovi robovlasnici, kaže, stavite hranu u njezinoj blizini. I onda kada dođe do hrane, vi je izmaknite. Jer ona je izgubila vid zbog žestokih batina koje je dobila od svoga vlasnika. Pazite, dobije velike i ogromne batine samo zbog toga što vjeruje Allaha i poslanika. I onda zamislite insan koji je oslijepio radi Allaha i poslanika. I kada mu neko primakne vodu, hladnu i pitku, polije ga njom i kaže u blizini je, potraži je. Ili hranu koja ima dobar miris. Gladna je i žedna. Primakne se hrani, on je izmakne. Vidite kako psihičko izluđivanje. E onda, oni koji su mislili da su je ponizili, nju kao veličanstvenu ženu, misleći da nema snage i moći usprostaviti se njihovoj, uslovno rečeno, snazi i moći koju su tada imali. Oni je tada prozivaju i kažu, vidiš Zinira, ti si se ogriješila o naša božanstva. Okrenula si leđa našim božanstvima, pa ti je zato su ti oni oduzeli vid. Izgubila si vid zbog njih. Šta ona kaže? Vaša božanstva niti mogu oduzeti, niti dati vid. Ne mogu oni donijeti dobro, niti donijeti štetu u smislu, nisu oni ti koji su izazvali ovu štetu u mom organizmu. Kaže, pa dobro, hajde ti sad pozovi Zinira tvoga gospodara, slijepa si, pozovi ga neka ti vrati vid, izgubila si ga zbog njega, pozovi gospodara. E, ovo je moment razdvajanja naše iskrenosti ili neiskrenosti. Naše potpune predanosti gospodaru ili parcijalno davanje. Ovo su momenti koji se moraju dogoditi u našem životu. U našem djelovanju. Gdje se traži jesmo li potpuno istinski se predali Allahu ili jednostavno smo šarenilo. Krijemo se pod bajrakom Allahove te bareke ve taala vjere. E vidite sad. Šta radi Zinira? Je li Zinira sumnjala nakon što su je prozvale nevjerničke skupine ili nevjernička skupina? Je li sumnjala u pomoć gospodara? Ni jedne jedine sekunde. Sa ubjeđenjem je pozvala gospodara svih svjetova veličanstvenim riječima koje mi svakodnevno učimo. Nema sumnje da vid neće biti vraćen. Nema sumnje da će nevjernička skupina biti ponižena. Šta je to Zeniru dovelo do tog stepena? Bogobojaznost, istinski oslonac u gospodara i potpuno povjerenje u gospodarstvu svjetova. Kako doziva Zinira radijallahu anha gospodara? La ilaha illa Allahu wahdahu la šarike lah. Nema drugog božanstva osim Allaha, koji nema sudruga u svojoj vlasti. Juhji wa yumit. On je taj koji oživljava i koji smrt daje. Niko drugi. Vidite kako doziva gospodara. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. I pečat svega kompletnog tevhida. Priznavanje gospodarstva gospodaru na nebesima i na zemlji. Njemu pripada vlast i na nebesima i na zemlji. Njemu pripada život i smrt. On daje život i smrt. Onaj koji stvara i izdiče. Pa kako da ne vrati Ziniri vid? I šta je pečat ovih veličanstvenih riječi? Wahu ala kulli shay'in qadir. On je kadar i moćan učiniti sve. Šta se dešava nakon tog momenta? Dešava se povratak vida Ziniri radijallahu anha. Allahu akbar. Nek je slavljen uzvišeni gospodar nebesa i zemlje. Mi danas, ljudi su velike bolesti, ashabi su velike bolesti liječile Fatihom. Zinira dozivala ovim veličanstvenim riječima gospodara svih svjetova. Odazvao se gospodar, odazivao se ashabima. Mi kažemo ljudima prouči ovo, prouči ono. Kaže, Boga mi hari se učin Fatihom nikakve fajde. Fatiha je šifa, lijek. Ali nije problem u Fatihi što ne djeluje na našu glavobolju. Što ne djeluje na druge naše stvari. Unutar našeg organizma. Problem je u učačima. Problem je u nama. Što Fatihu ne doživljavamo kao šifa. Ne doživljavamo gospodara svih svjetova kao vrhovnog, odnosno jednog jedinog stvoritelja. Ono koji daje i uzima život. Onaj koji je kadar i moćan. Onaj kome se nismo u potpunosti predali. To je problem. To je problem. Nije problem u Fatihi. Nije problem u Allahovoj tebareke u ta'ala knjizi. Problem je u nama. Što mi obožavamo Allaha parcijalno. Vruće je danas. Mjesec Ramazan je. Pa neću da postim. Sutra gledam prognozu. Imao sam susret sa ljudima gdje gledaju prognozu za naredni heftu. Ako će biti po 30-40 stepeni, onda kaže nećemo da nije timo. Vrućina. Žestina. A onda kada je oblačina, onda ćemo mi zanijetiti. Kada udjeljujemo na Allahovom putu, dajemo samo kad mi hoćemo. Nekada je potrebno zajednice. Mi kalkulišemo. Klanjamo kad nam odgovara. Kad nam ne odgovara, ne klanjamo i tako dalje. Takvo obožavanje Allaha, to nije obožavanje. To je izigravanje sa Allahovom tebareke ve ta'ala vjerom. I u tome nema ništa. Prihvatili smo se da budemo bajrektari Allahove tebareke ve ta'ala vjere na zemlji. Dajte da budemo bajrektari kakav je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Dajte da mu se predamo u potpunosti, u cijelosti, svim svojim bićem. Bez ikakve kalkulacije. Ne interesuje me da li će biti sutra 50 stepeni temperatura. Ne interesuje me danas da novac kojeg ću da dadnem na njegovom putu, da li će sutra imati ili neću. Neće me gospodar moj ostaviti. Ali dajem onda kada je potrebno. Odazivam se kada je potrebno. Tu sam svojoj zajednici kada je potrebno. Ne kada mi porodica dozvoli. I kada kaže supruga možeš sad. Kada kaže ne može, onda ne mogu doći da pomognem svoju džemat i svoju zajednicu. Ako odgovara mojoj djeci, onda ću da krenem. Ako im ne odgovara, onda ostajem kući. Nema toga vraća. Moramo podizati sebe u sasvim drugom pravcu. To je potpuna predanost u safu. Potpuno predani gospodar. I znate za Hubejba, ne mogu da ga razminem. Hubejba kada su uhapsili nevjernici i kada su jedva dočekali njega, njegovog imena, njegovog bića, da mu se i da se cijeloj islamskoj zajednici, odnosno sljedbenicima Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme osvete zbog bitaka koje su bile, a u nekim procesima je učestvovao i Hubejb radijallahu anhu. Sva ološ je jedva dočekala njegovo tijelo i kaže dajte što prije da ga ubijemo. Da ga što prije ubijemo, da mu se odužimo za one žrtve koje su nanijeli muslimani i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u borbama na Bedru, Uhudu i tako dalje. Kada su razapeli Hubejba, a prije nego što su ga razapeli, to mi je jako poznato, želim zbog ove omladine ovdje da spomenem, zbog svih nas, kaže im Hubejb, prije nego što me ubijete, dajte mi samo da klanjam dva rekata. A Hubejb je bio poznat po tome da je puno duljio u namazu, dugo je klanjao. I Hubejb je unio jednu vrstu sunneta da kada su se ljudi ubijali nakon njega, oni bi tražili od ljudi dajte da klanjamo dva rekata prije nego li preselimo Allah. Tu praksu je uveo Hubejb radijallahu anhu. I onda je on klanjao brzo. Kaže vidite, ne klanjam inače ovako brzo, ali sam klanjao da ne pomislite da me je strah od smrti i da ne želim susret sa Allahom. Ja Allah, ja Allah. Kažu mu ove glavešine kufra i nevjerstva, taj čovječe odrekni se Allaha i Muhammeda, pošto rećemo ti život, da kreneš svoje porodice. Kaže, daleko toga. Ona mu jedan kaže, pa bi volio da poslanik sallallahu alejhi ve selleme bude na tvojom mjestu. Vidite šta je ljubav prema sunnetu i prema Allahovom poslaniku i prema Allahu subhanahu. Kaže, tako mi Allaha subhanahu. Ne bi volio da poslanika alejhi salatu wassalam ubode trn, a ja da budem miran i spokojan unutar svoje porodice. Vidite, ljubav prema poslaniku, ljubav prema Allahu. A šta me interesuje danas? Kako je rekao Bilal radijallahu anhu, kada ga je vidjela žena na samrtnoj posteli, da će brzo otići Allahu. Kaže, velike li štete? Velike štete što Bilal odlazi sa zemlje, takvo stvorenje. A nakon tih riječi šta je kaže Bilal? Kaže, velike li radosti danas na zemlji, a sutra u društvu najboljih stvorenja na čelu sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Ko to može i ko voli susret sa Allahom? Oni koji su u potpunosti predani gospodaru svih svjetova. Vidite, ne da Hubejb ni trn na poslanika u zamjeni za svoj život. U zamjeni za svoj život. Ko to može? Oni koji su u potpunosti predani Allahu. Oni koji ljubomorno čuvaju granice gospodara svih svjetova. Oni koji ljubomorno čuvaju i oživljavaju sunnet Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem i niko drugi. I u završnici ove naše priče, koju ćemo završiti, pored ovog čvrstog safa potpune predanosti, budimo od onih koji su sami po sebi istina. Da budemo od onih koji prakticiraju istinu. Oni koji preporučuju jedni drugima istinu i oni koji su čuvari istine. Kada kažem istina sami po sebi, kada kažem oni koji su čuvari istine, to znači da živimo Kur'an i sunnet, da ljubomorno čuvamo Kur'an i sunnet, podučavamo jedni druge Kur'anom i sunnetom poslanika sallallahu alejhi ve selleme, i u tom pravcu nikada ne vodimo borbu protiv istine. Već smo uvijek na strani istine. Nemoj da nas šejtan zavara šta god daje. Vidite kada su poslaniku sallallahu alejhi ve sellem došli kada se prihvatio istine. Kažu mu, Muhammede, ostavi ovo u šta hoćeš da pozivaš. Daćemo ti da budeš kralj. Da budeš onaj koji će voditi glavnu riječ, imaće vlast u svojim rukama. Vidite percepciju onog niskog ljudskog. Pazite, oni mu nude u zamjeni za istinu da će imati vlast na zemlji. Šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Kada biste mi dali sunce u desnu, a mjesec u lijevu ruku, ne bi se odrekao ovog koliko treptaj oka. Vidite, nam ljudi dođu sa nečim ovo dunjalučkim. Niti nam ko može skinuti sunce, niti nam ko može skinuti mjesec. Nema te vlasti koja nam može dati sunce i mjesec. U desnu i lijevu. Dođu nam ljudi, dadnu nam vlast, mi odmah borba protiv onih koji su istinoljubivi, oni koji su istina, oni koji se bore za istinu, mi udaramo za njih. Vidite, koji je to mi skinulo? Šta da bi ostvario neku platu od 500, 600 ili 700 eura? Ili ako preporučujemo jedni drugima istinu, ili smo na položaju da možemo činiti istinu, pa onda vlastima smo tu u opasnost. Kažu, vidi, ili ćeš se odreknuti ove tvoje priče, ili ćemo ti oduzeti posao, a na posljedku možeš biti bogami i ubijen. Čovjek prije nego su mu pokucali na vrata zna otprilike koje su to ekipe, kaže sve je završeno, ne morate, ajmo da pijemo kafu, završena priča. Neću da nismo živimo na zemlji. Neću da budemo neprijatelji Allahovi. Neprijatelji Allahovi, neprijatelji poslanikov, gdje god da smo, gdje god se borimo protiv istine, znajte da se borimo protiv Allaha i poslanika. A onaj koji je objavio rat Allahu i poslaniku, nikad ga nije dobio. Upamtimo. Nikad! Već je završio život. Završio je život sramno i poniženo. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, pogotovo ovim omladincima, gdje god se nalazite po svijetu, bez obzira kakve škole imali, bez obzira kakve funkcije obnašali, kada vam dođu sistemi i kada vas budu ucijenjivali tim radnim mjestom, ili vas budu ucijenili da će vam uzeti živote, neka vam je uvijek u podsvijesti, u prsima, i da to bude vaša deviza življenja, zapravo naša deviza življenja. Gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, govoriti istinu je velika stvar, promovirati istinu je velika stvar, ali nemojte da vas to odvrati kada vam se bude prijetilo smrću i uskraćivanjem imetaka, rizika i svega onoga što je sastavni dio čovjekove životne egzistencije. Jer smrt dolazi samo odredbom gospodara, a i rizik je samo u gospodara, ne u ljudima. Da je rizik u ljudima, mi bi bili gladni, mi bi uskratili jedni drugima, samo bi uzimali za sebe. Ko je u jagmi, u jagmi je. Gospodar to određuje. Gospodar to određuje. Smrt je qadar Allahu ma sha'a fa'al. Gospodar radi ono što hoće. Smrt dolazi onog momenta koja je određen gospodar, ne od ljudi. Ma ta su bre bjednici koji dođu te nas prijete i plašaju zapravo smrću. Koja bre smrt? Juhji wa yumid. On je taj koji daje život i smrt. Allah je razak, jedno od njegovih imena. On je taj koji daje rizik. Ne ljudi. Nemojte nas ljudi zaplašuju. Nemoj da nas plašuje da bismo se borili protiv istine. E vidite, spomenut ću samo dva primjera i s tim zaokružemo u našu priču. Oni koji su se borili protiv istine, a bili su jako blizu istine, a čak neki su bili dio ili oni koji su promovirali istinu. Prvo kojeg ću spomenuti jeste jedno poniženo ime koje ne zaslužuje da bude spomenuto osim kao primjer velikog poniženja kako ponizuje gospodar one koji se bore protiv istine. Uqba. Čovjek koji se puno družio sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Znao je da je poslanik istina. Znao je da ono što poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne govori je istina. Znao je da ono što poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ono u šta poslanik sallallahu alejhi ve sellem poziva je istina. I onda Ebu Džehl mu dolazi i kaže, vidim da si se puno približio Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Budeš li nešto pogriješio ili budeš dio njegovih procesa, sljedbenik, ode glava tvojoj porodici. A tad je on bio velika prijetnja u tim istinima. I izgubiti prijateljstvo sa njim je bila velika stvar. Velika stvar. I šta se dešava u momentu? Nakon te prijetnje, on se okreće da bude neprijatelj poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Umjesto da bude na istini, da se bori na Uhudu, protiv neprijatelja, protiv neistine, on biva na strani neistine. I onda je izgubio život. Pazite, tu mu je gospodar odredio da izgubi život. Znate šta se desilo sa njim? Allah ga je ponizio. Tako ga je Allah ponizio kada je došla njegova rodbina da ga ukopa. Oni nisu mogli da mu priđu od smrada. Toliko je smrdeo. Pazite, neka je to bilo da je njegova rodbina došla i 2 sata, i 3 sata, i 5 sati nakon bitke, ne može tako ljudsko tijelo brzo da se usmrdi. Zamislite kada su oni iskopali veliku rupu, jamu, i uzeli dugačka drvat, one letve, da guraju, stavili nekakve peškire, maranice na svoja usta i svoj nos i svoga baba, svoga rođaka guraju u rupu, da ga što prije ukopaju, da ne smrdi čovječanstvu i da ljudi ne osjećaju neugodnost. Vidite kako završavaju ponižena imena koja se bore protiv istine. Protiv istine. Takvu smrt ne želimo. I kogod bude se borio protiv istine, neka zna da će imati sramnu smrt. Neće doživjeti procvat, ni on ni njegova porodica. I primjer Džingis Kana kada je napao Buharu. To sam spominjao često u svojim predavanjima, ali kao ibrat. Kada je Džingis Kan došao do Buhare, nije mogao da uđe u Buharu. I onda on sa svojim savjetodavcima kaže šta ćemo. Kažu mu savjetodavci, hajmo da napišemo pismo stanovnicima Buhare. Gdje on u svom pismu kaže, mi tražimo da se vi predate. Ukoliko se ne budete predali nama, završit ćete sramno. A ako se budete predali nama, zasigurno ćete imati respekt, užitak i vlast. Šta ovo znači za umnog čovjeka? Oni koji su jaki, dobri, čvrsti, oni ne gube vrijeme. Oni ulaze i završavaju svoj posao. Ali vidjeli svoju nemoć, a znaju šta se sve nalazi među muslimanima i kako ih može podijeliti u dva korpusa. Vidite, Džingis Kan nije mogao da probije u Buharu, dok je muslimansko tijelo bilo jedno. I onda kad je stiglo pismo, kad je glasnik donio tu vijest i kada se pronijela među svijetom, odmah se muslimani podijelišu u dva pravca, u dva tabora. Jedni kažu, mi ostajemo da se dostojanstveno borimo. Onda je mogao, on bi ušao u Buharu. Mi imamo samo dvije opcije, da se borimo i da ih ponizimo, ili da se borimo pa da preselimo kao šehidi. Zaista predivna smrt. I nema ljepše smrti. I molim gospodara da preselimo nikako drugačije osim kao šehidi. Allahumma amin. Oni drugi kažu, ne. Džingis Kan, veliki vojskovođa, žem mi da se borimo sa njim. Jok bre, mi ćemo da budemo u savi sa njim. Mi ćemo da se predamo i da jednostavno zaštitimo svoje živote i živote svojih porodica. Teško onome koji je tražio u dželatu prijatelja i zaštitnika sebi i svojim porodicama. Upamtimo ovo dobro. Teško njemu. I onda počeše borbe, ovi otidoše, zapravo još nisu počele borbe, ovi otidoše kod Džingis Kana. Kaže Džingis Kan, vidite kako sad, kako se manipuliše ljudima. Kaže, ostadoše li ovi murtedi vaši tamo? Sad po Džingis Kanu, njegovoj teoriji, oni koji nisu se prihvatili njegovog poziva, oni su otpadnici, oni su neprijatelji. Kaže im, hoćete li da me pomognete u borbi protiv tih neprijatelja? Mi trebamo što prije njih da maknemo, oni su neprijatelji, vidite. A, kaže, svakako. Šta dobijamo za uzvrat? Kaže, vlast. Vlast! Dobit ćete ključeve Buhare. Vi ćete biti na prijestolu Buhare. Maša Allah. Pohrlili veseli muslimani da u borbu protiv svoje braće, da udare na njih. Zašto? Za nešto što se zove mizerna vlast na zemlji. Počeše borbe i Boga mi bila slabašna ova skupina. Ona je bila skroz mala i Džingis Kan i uslovno rečeno porazni u toj borbi. Ljudi zaslučiše šehidulog, preseliška Allahu kao šehidi. A ovi bijednici što su bili u borbi protiv svoje braće, svi srećni, zato što su dobili bitku, osvojili Buharu i kažu sa Džingis Kan, daj ti te ključe ovamo. Daj, ćemo da sjednemo. Šta kaže Džingis Kan? Svojim ološima, svojim psima, kaže, sve mi ove koji su nas pomagali u borbi, poredajte i uz jedan sak. Da im se obrati. Kaže, vidite bre, prljavštino jedna. Vi ste otpadnici. Vi ste otpadnici. Vi ste murtedi. Nisu oni koji su poginuli. Vi ste izdali svoju braću. Kada ste njih izdali, šta ćete tek učiniti sa mnom? Pa je naredio da sve i jednom odsijeku glave. Sve i jednom. Vidite kad se muslimani podijele u dvije grupacije. Kako dolaze poniženja. Kako dolaze sramne smrti. Kako izlažemo opasnosti sebe i svoje porodice. Zbog čega? Zbog našeg nejedinstva. zbog naše neistinskog prihvatanja istine i neistine, gdje nemamo parametre da odvojimo jedno i drugo, i onda tada nastaje poniženje. Nemojmo to da dozvolimo. Dajte da budemo od onih koji istinski obožavaju uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Oni koji se istinski bore u jednom satu. Potpuno predani gospodaru svih svjetova. Od istinskih sljedbenika i promotera riječi gospodara svih svjetova i njegova Rasula sallallahu alaihi wa sallam. Njega uzvišenog molim veličanstvenim imenima, njegovim veličanstvenim svojstvima, lijepim imenima, da nas sačuva svake vrste zla, zlih ljudi i zlih bolesti. Njega uzvišenog molim za međusobnu ljubav, ljubav njega uzvišenog, ljubav Džibrila i ljubav svih meleka i ljubav najbolji i najlepših stvorenja koje vole Allaha i koje Allah voli. Allahume amin. Njega uzvišenog molim da nas učini od istinskih promotera njegove riječi i riječi Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam. Njega uzvišenog molim da nam podari međusobne ljubavi, poštovanje i tolerancije. Njega uzvišenog molim da budemo od onih koji će biti dostojanstveni bajraktari Allahove tebareke ve taala vjere. Allahume amin. Njega uzvišenog molim da nas ne uzme prije nego li nas u potpunosti očisti od grijeha. Allahume amin. A kada nas u potpunosti očisti od grijeha, nas i naše porodice, da nam podari smrt šehida i da budemo proživljeni u društvu Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, u društvu njegove braće poslanika sallallahu alaihim ajma'in, u društvu šehida, dobrih i odabranih njegovih robova. Allahume amin. I njega uzvišenog molim da se vratimo našim porodicama mnogo ljepši i bolji nego što smo došli večeras ovdje u njegovu kuću. Njega uzvišenog molim da se ponovo sretnemo u hajru i dobru. Njega uzvišenog molim da vam se uvijek dolazi na radost i veselje. Ako više ne budemo imali priliku da se sretnemo u Restelici ili na nekom drugom mjestu, neka nam bude mjesto našeg sastajanja u blizini poslanika sallallahu alaihi wa sallam, gledajući u lice gospodara svih svjetova. Allahumma amin. Wa qulu qawli hadha, astaghfirullahi li wa lakum, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Sam sakav da zahvalim našem gostu Hafizu Harisu Kalaču. Mi je bilo čast da mi održi ovakvo predavanje koje je potrebno svim nam, čitavoj našoj zajednici i čitavom umetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Molim Allah dželešanu da ove poruke i pouke stigne do naše srce, do naš razum, do naše duše i da ga pretočimo u naša praksa. Molim Allah dželešanu da mi se smiluje, oprosti i ne učvrsti na istinu. Za kraj bi sakav da unafis nešto mi se obrati na koji reči. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nakon zahvale uzvišenom Allahu dželešanu i Božem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, i ja isto bi sakav da se zahvalim uvaženom šejhu Harisu Efendiji koji po drugi put ne došao ovde i koji veli da se osjeća isto kao i svoja kuća. Tija zapravo ni kaže i naša jedna dobra slika, znači ne je baš toliko lošo čim se osjeća kao svoja kuća, inšala da smo i mi od tija koje će biti Allah dželešanu zadovoljen sa nas. Ujedno bi sakav i svim vam da vi se zahvalim posebno zato što ste mogli svega da vidite ili za ove vreme da vidite vo kafana, da pijete, da se družite su nekogo, da idete ke nekogo, možda ste ostavili ako ima svakda ili nešto, ali ste došli radi Allaha dželešanu da odvojite vreme i da čujete zajedno su mene nekoliko savjeta. Zatim ja se osjećam kao posebno da ne odabra Allah dželešanu da izdvoji me deneska i vide me ovdje kad zajedno i da se družime radi Allaha dželešanu. I vi treba da se osjećate kao posebne ljudi, jer ste mogli da vidite svega i vo kafana sa društvom da pijete čaj ili kave. Poštovana braćo, naš uvaženi šejh mi ukažav na nekoliko stvari. Prva stvar mi rekao, ako sakame da vidimo od odabrana elita, ki Allaha dželešanu illel ladine amenu rahminu saliha. Moramo da verujemo u Allaha dželešanu i da se trudime da činime što više dobre delo. Isto uvaženi šejh mi rekao, druga stvar, джема и единство. Највише, поштована браќо, што фали денеска не само овде, него кроз читав умет Мухамеда салелаху алейхи ве селем јесте единство. Узвишен Аллах џелешану ни вели да се држиме Аллаховог ужета и немојте се, вели, разјединјавати. А ние радиме супротно, као да не се обраќа узвишен Аллах џелешану нам. Полајте, Сјединене Америчке државе се сјединиле да би штитиле свој интерес. Европска заедница направила заедница да би штитила свој интерес. А ние, поштована браќо, тврдиме да сме следбеници Божјег посланика салелаху алейхи ве селем, тврдиме да сме умет Мухамеда салелаху алейхи ве селем, али не поступаме така како што тражи Божји посланик салелаху алейхи ве селем од нас. Исто ни укажам на саф, треба да ни биде чврсте сафои. Чврсте сафои ради Аллаха и да се ослониме на Аллаха. Ние, поштована браќо, сви кого да прашаш овде и надвор што се сви, да ги прашаш, а веруете во Аллаха, сви ќе речат веруваме во Аллаха. Ние веруваме во Аллаха, али не веруваме Аллаху џелешану. И тие е огромна разлика, иако се близу едно друго. Верување во Аллаха и верување Аллаху џелешану. Мало пре реков уважени шејх да е тој кој дава риск, ер-резак, узвишен Аллах џелешану. И ние веруваме во Аллаха, али не веруваме да е Он тој кој дава риск. Затоа, поштована браќо, не смеме да забравиме и една чињеница. А на основу таа чињеница, мало прека што сме чуле, луѓи се делат во два табура, во две групи. Зашто сме створени на оваа дуњава? Узвишен Аллах џелешану вели: "Ве ма халектул џине вел инсе илла лијабудун". Нисам створио џине и луѓе осим лијабудун, да ме обожаваат. Значи, наш главни цилј на овогоа дуњалук јесте да обожаваме узвишеног Аллаха џелешану. Све остало е успут. Треба да се бориме и за дуњалук и све. Али све остало е успут. Наш главни цилј на овогоа дуњалук јесте да бидеме покорни Аллаху џелешану, да се одазовеме Аллаху џелешану. И не само година или две, поштована браќо. Јер никој од нас не знае кога ќе се врати Аллаху џелешану. Затоа вели Божји посланик саллаллаху алейхи ве селем: "Иннемал аъмалу бил хаватим". Заиста се дела вреднују по завршеток, завршница. Никој од нас, затоа, поштована браќо, не знае кога ќе се врати Аллаху џелешану. И ние треба увек да настоиме да бидеме припремни за повратот кај Аллаха џелешану. Не е доволно година, две, три да бидеме покорни Аллаху џелешану. 5 или 10 години, него увек треба да бидеме припремни за тие. Молим Аллаха џелешану да награди нашего шејха Хариса што издвои време да биде денеска заедно овде кај со нас. Молим Аллаха џелешану, кај што реков и он, да ни сједини наше срца. Молим Аллаха џелешану да ни даја да бидеме на прави пут. Молим Аллаха џелешану да не ни искуша со искушенија кои се тешки, кои не можеме да ги поднесеме. Молим Аллаха џелешану да ни се смилује и још еднош молим Аллаха џелешану да ни сједини поново наша срца. Амин. Само еш една реченица. Брачо, што еднапут да се захвалим на гостопримство. Ово што сам рекол за ресталицу. Желим да кажем две ствари. Една е, све луѓе кои сам упознал из ресталице у Западној Европи, сви ти инсани, знаете да су вам лепа слика вашег места. И заиста bajraktari na koje treba da se ponosite. Zamislite kada takvi bajraktari čuvaju Allahove granice u zemljama gdje je jako teško čuvati sve to, i kad su takvi, kakvu možete tek sliku stvoriti o ljudima koji žive u restelici. Znači, to bi trebalo biti razlika kao što je dan i noć. Pa vi mu ga dođete ovdje u restelici jedan veliki dan, a imate bajraktare koje ste poslali tamo u nekakve tmine, gdje su velika i slavna imena. Zaista imate lijepe bajraktare i zato kažem, restelica je moja i ja sam dio restelice i restelica je dio mene. Upravo iz tog razloga što imam jako lijepo, dobro mišljenje kao o svojoj porodici. Zato molim Allaha џelešanu da vas čuva gdje god da ste. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da vam podari ono što poželite, s čim je on uzvišen je azze ođel nezadovoljan. I njega uzvišenog molim da vam čuva bajraktare u zapadnoj Evropi i da čuva ovdje naš saf. I neka zna dijaspora da ima veliki emanet prema ovom parčetu zemlje koja se zove Restelica. Neka se boji svaki od nas, Allaha Đelešanuhu, ukoliko bilo koji naš brat živi uslovno rečeno u nekakvim uslovima koji nisu baš zavidni, a mi da tamo uživamo da naš brat bude ovdje na nekakvoj muci ili naš džemat, bojimo se Allaha. Obaveza nam je, kao što dijelimo imetak sa svojom rodbinom, da ga dijelimo sa ovim drugim članovima porodice ovdje koji su Restelici. Allah vas nagradio još jedan put na pažnji, na odvojenom vremenu i znajte da bez imalo laži vas vodim u ime Allaha subhanahu wa ta'ala, bez ikakvih ovodunjalučkih interesa i koristi. Allah vam do svaki hajde dobro. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.